Vidite danas da je Bugojno u stvari zajedno sa drugim gradovima na području Bosne i Hercegovine i području cijelog svijeta izrazilo jedno suosjećanje sa žrtvama Alepa i Sirije uz nadu i da pošaljemo poruku i nadu da će se to krvoproliće što prije zaustaviti. Kao vijećnica u općinskom vijeću Bugojno imam puno pravo da uložim svoj protest protiv svih ovih dešavanja i krvoprolića u gradu Alepu u Siriju, jer smo i sami bili svjedoci svih strahota koje smo prošli u agresorskom ratu na državu Bosnu i Hercegovinu. Općinska organizacija SDA Bugojno došli smo na jednu ideju da simbolično organizujemo jednu akciju kojom ćemo pokazati naše suosjećanje sa narodom Sirije i narodom Alepa. Evo tu je jedna izložba slika koju smo našli na internetu vezano za Siriju i simbolično napravili smo neke zastavice, odnosno vrpce u obliku zastave Sirije kako je pokazalo to naše suosjećanje. Ne tako davno od Vrbanje, Ahmića, Sarajeva, Prijedora, Višegrada do Srebrenice mi smo imali priliku da vidimo kako je to stradanje i šta to znači. Tako da evo ovo je samo jedan simboličan znak, jedno okupljanje koje mi pokazujemo naše suosjećanje sa tim narodom, molijeći Boga da to stradanje što prije prestane i da taj narod krene da živi onako kako zaslužuje.